Pozdrav priče ljubci. Evo danas bih vam rekla nešto malo više o svom pisanju. Neki od vas već znaju da ja osim što predajem engleski i pišem knjige i imam nešto knjiga na engleskom jeziku, a danas bih vam samo kratko predstavila neke svoje knjige za djecu koje sam objavila i napisala na engleskom jeziku, a onda ću vam na kraju čitati iz ekskluzivno napravljenog prijevoda jedne od mojih dječjih knjiga. Dakle, ovo je knjiga The Good Pirate, znači o jednom dobrom čovjeku koji je pokušao postati gusar u nadi da će pronaći blago i osvojiti srce svoje drage. Onda naravno u životu shvati da se ne nalazi sve u škrinji s blagom. Ovo je mala verzija knjige, vidjet ćete svaka knjiga je takva, znači mala verzija knjige ima ilustracije u boji, a onda postoji i nešto što je veća verzija knjige kako bi se nje mogli fotokopirati materijale, zato što osim što ima ilustracije crno-bijele, ima još dodatnih radnih listi, razno raznih križeljki, zagonetki i bojanki. George, ovo je inače George, vjerojatno će u Hrvatskom biti neki Đuro ili tako nešto, vidjet ćemo. George mi je jedan od najdražih likova zato što je on tako evo, jedan nesuđeni junak. Ovo je knjiga Spikes for Hank, to je bodlje za Henka. Hank će se zvati Hrga u hrvatskoj verziji. Hank je ovaj moj mali, to jest Hrga je ovaj moj mali ježić koji evo otkad se izlegao, to jest okotio, to jest rodio, kako god želite, dakle nije bio zadovoljan svojim bodljama koje su jedan važan dio njega, ali on mora naučiti čemu one služe. Vrlo jedna poučna i zabavna priča je zato što će mu pomoći prijatelji iz šume. Ovo je velika verzija knjige, znači isto tako sa bojankama, zagonetkama, radnim listama i sl. I još jedna koja je posvećena moj kćeri, a zove se Mimi Finds the Magic, to jest Mimi pronalazi svoju čaroliju. Mimi je ova mala vjeverica koja je jedna vrlo onako princezasta vjeverica razmažena. Dakle, prvi puta u svom životu ona će morati nešto napraviti baš sama za sebe, što se njoj baš i neće svidjeti sve dok u tome ne uspije, onda će malo promijeniti mišljenje. Isto tako postoji uz ovu bojanu i velika knjiga koja je u crno-bijeloj verziji, ima jednu društvenu igru, razne razne radne liste, bojanke, zagonetke i slično, tako da se može koristiti u nastavi. I za kraj sam ostavila moju prvu dječju knjigu, moju prvu knjigu uopće koju sam objavila, to je bila Winky's Colors, priča koja je nastala kao i ostale priče, moje se priče nastaju ili za moju djecu ili za moje male učenike, polaznike. Dakle, Winky je nastao kao priča o malom pingvinu kojem dojadi njegov crno-bijeli svijet i želi promjenu jer on izuzetno on razne boje, pa se uputi u jednu pustolovinu u kojem se svašta desi, ne baš svega lijepoga, ali na kraju se sve, naravno, sretno završi. Ovo je također ta jedna velika crno-bijela verzija sa dodatnim radnim listama, dakle u crno-bijelim verzijama knjiga ima još stvari koje ovdje nećete naći. Iz ove knjige ću vam čitati, iz prevedene verzije ću vam čitati jedan odjeljak, nadam se da će vam se svidjeti. Winky se inače u hrvatskoj verziji zove Žmirko, zato što on kad je izuzetno sretan, onda puno trepće i žmirka s onim očima velikim. Winky je inače jedan od najdražih likova mojih priča i želio bih se zahvaliti svim mojim kolegicama koje su tu priču prihvatile, budući je ona rađena prvenstveno bila za moju nastavu. Dakle, isto tako prihvatili na seminaru pa koristili sa svojim polaznicima i sa svojim dječicom i rekla mi da se djeci priča svidjela. Nadam se da će se svidjeti i vama jer žmirko je zakon. Uživajte!